Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u prvoj bujici ovoga tjedna. Oprostite, možda sam ostao bez glasa, ali za to imam dobar razlog, to je onih 1-0 Hrvatske protiv Turske. Na početku emisije od srca čestitamo, evo, ekipa Bujice i svih 10 televizija koje prenose Bujicu u dvije države, našim reprezentativcima na veličanstvenoj pobjedi i na tome prije svega što su ovoj izmučenoj naciji, od politike izmučenoj naciji, ponovo vratili ponos. Isto tako i u ime redakcije svoje osobno iskazujem izraz najiskrenije sućuti našem kapetanu Dario Srni zbog velikog gubitka, zbog smrti oca Uzeira. Bujica kao Bujica, evo, mogu svašta pričati o nama, ali kao što naši reprezentativci koji su nam donijeli pobjedu igraju u Ligi prvaka, tako i mi ne možemo u emisiju dovoditi one koji nisu za Ligu prvaka. Zato večeras imamo, u svakom slučaju što se nogometa tiče, u Hrvatskoj najjačeg mogućeg gosta. Zadovoljstvo mi je u studiju Bujice pozdraviti prvog dopredsjednika Hrvatskog nogometnog saveza, gospodina Zdravka Mamića. Gospodine Mamiću, dobra vam večer. Dobro večer i hvala vama i pozdrav svim gledateljima u cijeloj Hrvatskoj, poglavito navijačima naših vatrenih. Idemo odmah na uvodni prilog kolegice Lorene Šafarić. Već smo rekli da je reprezentacija vratila ponos naciji, ali dok Hrvatska slavi, neki očajnici pokušali su zabraniti himnu naše reprezentacije, Ljepali si, pokušali su pokvariti ovo naše veselje, naravno nisu uspjeli jer je Bog uz Hrvate. Idemo vidjeti prilog. Senzacionalna igra, herojsko držanje i veličanstvena pobjeda. Hrvatska nogometna reprezentacija je trijumfom na Turskom vratila ponos naciji izmorenoj od politike, izdaje i teških svađa. Presretan sam, ponosan sam, stvarno su nam ono što se kaže osvitlali obraz od mog imenjaka Luke, Manđe do svih drugih. Hrvatska reprezentacija je zaista brend, evo, srca čestitan treneru, selektoru, čestitan reprezentaciji. Očekujem da će i Češku i Španjolsku pobijedu, očekujem da ćemo biti prvi, očekujem zaista, jer imamo kvalitet, mislim, u sportskom smislu, gledaju, svi smo mi sportski genijalci, jele, ali onako kao amater koji voli sport, mogu reći da smo ostavili daleko najbolji dojam u ovom prvom krugu, pa bolji od Njemaca, bolji od Francuza, a onima kojima to nije drago, mogu samo reći, neka pati kome smeta. Hrvatska, kao u puno zemalja, nogomet je praktički sve, emocija, strast, ljubav prema domovini, poglavito Hrvatskoj, i kada smo jučer dobili Turke, jednostavno cijela nacija na neki način udahnula i puno onako zdravo udahnula i čekamo sljedeće utakmice. Opterećili smo socijalnom slikom u Hrvatskoj, političkim previranjima, i ono što je zaista izuzetno bitno je to da nam daje neku snagu. Reprezentacija nam daje neku snagu, daje ne samo nama navijačima, nego cijeloj naciji. Slavilo se u cijeloj Hrvatskoj, diljem svijeta gdje žive Hrvati, a naročito burno bilo je u Vukovaru, gdje su navijači predvođeni tamburašima zaposjeli gradski turistički vlakić i u velebnoj koloni s desecima automobila protutnjali gradom herojem. Pobjedu Hrvatske nogometne reprezentacije slavila je i Herceg Bosna. Naročito vatreno bilo je u Mostaru. Zapadni dio grada navijao je za Hrvatsku. Nažalost, u Hrvatskoj postoje i oni koji priželjkuju poraz Hrvatske nogometne reprezentacije. Sve izgubili, da Bog da. Transparent je izvješen na mostu prema Čiovu, koji je šokirao sve iskrene domoljube i nogometne navijače. Međutim, Bog je i jučer bio na strani Hrvatske, a ne Orijune.
Za mene znači provokaciju onih kojima nisu upalili traktori 95. kad smo i oslobađali Oluji. On za mene znači pokušaj dijela orjunaša koji žele zavati Zagreb i Split, koji žele pljuvati hrvatsku reprezentaciju, ali u kakvoj su oni manjini, ja vjerujem da je dovoljno se okrenuti oko sebe i pogledati s kojom radošću Hrvati slave hrvatsku reprezentaciju. Zadojen mržnjom prema Hrvatskoj i našoj nogometnoj reprezentaciji, jedan nadobudni pripadnik Foruma mladih SDP-a iz Petrinje i čelnik fantomske inicijative Mladih za ljudska prava, izvjesni Mario Mažić, od UEFA je zatražio zabranu himne hrvatske nogometne reprezentacije Lijepa lisi. Ta pjesma je himna, ta pjesma je molitva, ta pjesma je imidž ove reprezentacije, a mladi SDP-ovci koji bi zabranjivali takvu pjesmu zajedno sa svojim Milanovićom i oni jednim dijelom vodstva takozvanog SDP-a samo pokazuju da predstavljaju Jugoslaviju, ne Hrvatsku, da se ne mogu pomiriti sa Hrvatskom neovisnom državom. To se tiče ovih lijevo-fašističkih napada na pjesmu od Thompsona, to pokazuje samo jedan očaj protiv kojeg je upravo sport najbolji mogući odgovor. Ti ljudi koji zapravo su prijavili ovoga UEFA i to nevjerojatno na koji datum, znači dan pred utakmicu hrvatske reprezentacije, su ljudi koji vjerojatno imaju, su zaduženi za onaj potpis koji se dogodio u Splitu, znači taj kukasti križ koji je osvanuo nema veze sa navijačima, sa nekom ultradesnom strujom, nego je jednostavno, to su neki određeni diverzanti koji postoje, da li Skojevci ili netko drugi, koji ne žele dobro hrvatskoj reprezentaciji, koji ne žele u konačnici dobro Hrvatskoj, imaju odličnu logistiku i možemo reći da je to strašno, sramotno i žalosno što se niko sa tim ne bavi. Ne traži crtače svastike, nego ih sakriva. Ja to kažem odgovorno i više navrata vrh tadašnji SDP-a Milanović Josipović sa Ostojom Rankovićom uz dio orjunaša u tadašnjoj upravi Hajduka i tadašnjem vodstvu jedne grupice navijača suprotno od svih ovih rodoljuba koje Hrvatsku vole su nacrtali tu svastiku. Orepić ima zadatak sakriti, a ne otkriti dok se Orepić ne smijeni. Onaj koji nacrta svastiku se sigurno neće ni otkriti. Nije dugo trebalo čekati. I Mažića, čija se fantomska udruga financira iz hrvatskog državnog proračuna, podržao je šef SDP-a Zoran Milanović. Ne vidim čemu hajka na Marija Mažića. Njegovo je legitimno pravo tražiti zabranu nečega što nas sve vrijeđa. U javnu polemiku neizravno se uključila i predsjednica države Kolinda Grabar-Kitarović, koja je svojim statusom na Facebooku pokazala na čijoj je strani. Zagrlimo se pred svima, neka vide da nas ima. Strašno mi je drago da je predsjednica države, da je Karamarko, da je Šuker, da su ovaj put svi stali u obranu te pjesme, jer do sad sve zlo koje se nama događa dolazi od nas. Znate, ove kazne koje dobivamo, to su isključivo kazne proizvedene u Hrvatskoj od bivših Milanovića, Ostojića, Jovanovića i slični. Srećom u sve zamjerke trenutno imamo vlast i u vrhu Nogometnog saveza i u vrhu Hrvatske države i Hrvatske vlade i hrvatska predsjednica znaju braniti nacionalne interese. Vjerojatno je bezobrazluk koji se potaknut nekim interesnim sferama da se prijavljuje takve stvari. Znači, apsolutno smo protiv svih društvenih devijacija, ali da prijaviš takvu pjesmu kao Lijepa lisi, to nema veze sa zdravom pameti. Mrzitelji Hrvatske i naše nogometne reprezentacije doživjeli su još jedan veliki poraz. Izvršni odbor UEFA bio je spreman zabraniti Thompsonovu himnu. Međutim, stvar je u svoje ruke preuzeo Davor Šuker, zaprijetivši da će dati ostavku na mjesto u izvršnom odboru UEFA ukoliko se prihvate objede protiv Marka Perkovića Thompsona i prelijepe veličanstvene pjesme Lijepa lisi. Još jedna stvar se pokazala ključnom. Jučer nakon tih i prekjučer bjesomučnih podvaljivanja oko himne i Thompsonove pjesme, a to je ispravnost lobiranja Zdravka Mamića da upravo Davor Šuker bude predsjednik Hrvatskog nogometnog saveza ili njegov nogometni autoritet, kao što je to Zdravko jednom rekao, vizitka Davora Šukera u svijetu nogometa vrijedi više nego bilo koja druga hrvatska investicija. I dok cijela nacija strepi u oči predstojećeg dvoboja sa Češkom, iz Hrvatske u svijet ponovo odlaze dvije različite slike. Jednu krase naši nogometaši, vrhunski profesionalci i najbolji veleposlanici Hrvatske, te naši navijači, fanatični mladi ljudi koji opijeni ponosom i dostojanstvom Europi pokazuju kako se voli svoja zemlja.
Na drugoj su slici naši izrodi, pripadnici raznih antihrvatskih organizacija, samozvani borci za ljudska prava i samoimenovani predstavnici Hrvatske u raznim međunarodnim asocijacijama, koji za debele honorare i u dogovoru s radikalnom ljevicom i SDP-om šire laži protiv Hrvatske. Gospodine Mamiću, volio bih krenuti možda ipak sa ovom pobjedom. Vi ste došli iz Pariza kasno sinoć. Zaista danas kad smo razgovarali, bilo je nekoliko i sportskih novinara i ovako ljudi. I neki od njih su zaključili da je ovo pobjeda vaše nogometne koncepcije. Mnogi od tih ljudi u reprezentaciji su prošli Dinamo. Evo, zahvaljujući umijeću vašem zapravo su zaigrali u prestižnim svjetskim klubovima i Čačić, izvornik Čačić kojeg su svi osporavali, vi ga niste osporavali, je pokazao kako se igra, kako se to sve skupa vodi. Bili smo ponosni kad smo vidjeli onako igrati protiv Turske, moglo je biti 3-4-0. Ja moram priznat da ja od prvog dana pratim hrvatsku reprezentaciju i sve utakmice i sve turnire, bilo evropskog ili svjetskog prvenstva. Ja se ne sjećam takvog fanatizma kao što je jučer vladalo uoči utakmice i na samoj utakmici kako su pružili naši igrači. Nevjerovatno je to bila kvalitetna priprema i kako sam bio gore 3-4 dana uoči utakmice i kretao se sa našim ljudima i svih profila i svih profesija, nevjerojatno kako su svi odisali samopouzdanjem. Naime, do nas su dopirale informacije iz kampa o izuzetnoj slozi i motiviranosti između naših igrača i kompaktnosti jednoj kemiji koja se stvorila između igrača s jedne strane i Čačića s druge strane. I to je do nas dopiralo i onda je preneslo se samopouzdanje na nas. Onda smo malo u strahu mislili da nismo možda sugestivni. Međutim, kad su došli na stadion i kad smo ih vidjeli kako se zagrijavaju i kako su se zagrlili prije utakmice, bilo je evidentno, čuo sam i komentare i izjave njihove gdje su rekli idemo se bacati na glave. I upravo su to učinili. Jednostavno nije bilo igrača juče koji nije dao 300% od sebe. Netko je možda bio uspješniji u toj izvedbi ili manje uspješan, ali su svi htjeli iznad 300%. I što je najvažnije, ako ste primijetili, upravo najstariji igrači, senatori naši, ja bih rekao Modrić, Čorluka, Mandžukić, Srna, naravno Srna, juče po meni odigrao jednu od svojih najboljih utakmica u životu i kad sam ga vidio dvije situacije skoro zabio gol i onda se okrenuo u nebo i kao da je zazivao oca i Boga. Ja sam tu simboliku vidio da se on obraća nikome drugom nego Bogu i zatekla ga je vijest posle utakmice da mu je preminuo otac. I ja mu mogu reći, iako nije jednostavno kad ti odlazi najdraži član obitelji, da je možda to najljepši način i dar njegovom ocu prije nego što je izdahnuo, da je gledao sina i da ga je gledao tamo gdje on želio najviše biti, a to je da predvodi hrvatsku reprezentaciju u ponosu i predstavljanju njegove zemlje. Tako da puno lijepih slika je bilo. Navijači su bili veličanstveni. Navijači, kad kažem navijači, mislim da nas je bilo negdje oko 15.000 Hrvata. Osim, uvijek moramo spomenuti njih 5-7, ja bih rekao, glupana i huligana koji su pokušavali zaguravati neke uzvike koje apsolutno nisu opravdani na stadionu, nisu normalni, ali oni nisu spontani, oni su naručeni. Oni su apsolutno naručeni. Ali publika je bila veličanstvena. Tako kako su oni navijali, oni su nadglasali duplo brojnije Turke koji su bili na stadionu i opet su hrvatske šahovnice dominirale i glasom i ponašanjem, a ovi, ja bih rekao, ove naš ponosovi igrači su na terenu orali, vidim po komentarima sinoć u Parizu i danas putem svih medija, svi su opčinjeni igrom Hrvatske i predviđaju nam velike stvari. Što vi predviđate? Pa ja predviđam za početak da ćemo sigurno ući u drugi krug. Gledajte, mi moramo spustiti euforiju i ponašati se odgovorno, jer sada, iako svi su razlozi za euforiju,
Svi su razlozi nakon ovakve igre. Pobjeda je izražena sa minimalnim rezultatom od 1-0, ali svatko ko je imalo objektivan će reći da utakmica trebala završiti 3-4 pogotka za našu reprezentaciju. Konačno tri prečke i stative smo imali, ozbiljan broj šansi. Imali smo 18 udaraca. Znate, vi kad igrate sa amaterskom momčadi, teško ćete uputiti 18 udaraca u jednoj utakmici, a to su učinili naši igrači. 10 kornera, bio je jedan permanentan pritisak. Turci nisu opasniji zaprijetili osim jedne slučajnosti u prvom poluvremenu kad je bila ozbiljna šansa, nisu nam ušli poslije toga u 20 metara naših prostora. Tako da je to bilo toliko lijepih stvari, ali mi nismo još na onom nivou koliko ova reprezentacija može. I to je ono što mene čini optimističnim, jer ovaj zanos sad koji je postavljen kao temelj, oni su previše iskusni da bi sad protiv Čeha ili protiv Španjolaca spustili u nižu brzinu. Budite uvjereni da su i oni shvatili sad da je kucnuo čas za jedan od većih hrvatskih rezultata i ja sam jako, jako optimist. Iako opet vam kažem, od 11 mogućih svjetskih i evropskih prvenstava od kad je Hrvatske države, Hrvatska je sudionik u 9 završnica. Prema tome, mislim da je možda 2-3 sile u Europi samo u tom rangu i mi imamo sve razloge da budemo ponosni, s tim da mnogi oni koji bi mogli i koji bi trebali pomoći stvoriti bolje uvjete za hrvatske sportaše pa i nogometaše, to ne čine. Mi smo jednostavno čudo. Znate, kad vi pobjedite Turke koji imaju 80 miliona ljudi, koji su, znam za prošlu godinu, ne znam za ovu godinu, za prošlu godinu su imali drugi bruto nacionalni dohodak na svijetu. Oni su tako brzo rastuća sila, oni enormno plaćaju, mnogoljudni su i mi ih tako ponizimo pred očima cijelog svijeta, imamo sve razloge da budemo ponosni. E pa sad, kad porazimo takvu silu koja toliko investira i koja bi veliki dio svog bogatstva dala za pobjedu, pa i nad Hrvatskom, onda se stvarno postavlja pitanje tko to sve minira. I sad dolazi onaj manje lijepi dio priče. Ajmo sad krenuti od simbolike. Vi ste vidjeli nogometaše kako su se zagrlili i shvatili ste u tom trenutku da će biti dobro. Predsjednica je napisala: zagrlimo se pred svima, neka vide da nas ima. Nažalost, to je bio odgovor hrvatske predsjednice na nevjerojatnu bedastoću koja je postala ozbiljna u međuvremenu, a to je taj pokušaj zabrane prekrasne Thompsonove pjesme Lijepa li si kao himne hrvatske nogometne reprezentacije. Dobio sam informaciju da je na izvršnom odboru UEFA čak to došlo na dnevni red i da nije bilo Davora Šukera da bi se dogodilo zapravo opet nešto grozno. Međutim, on je ovaj puta tamo zaprijetio. Moji izvori govore da je rekao da će dati ostavku na mjesto u izvršnom odboru ukoliko prođe i ta provokacija. Pa ne znam otkud krenuti, ali evo, pokušat ću redom. Znači, svjedočio sam uživo svim tim događajima, odnosno nekima, kad je to počelo, jer sam ja 9. stigao u Pariz i negdje smo bili došli na stadion na otvorenje utakmice između Francuske i Rumunjske, kad me je Davor povukao na stranu. U stvari, vidio sam da su njega pozvali prije predsjednik FIFA Infantino i potpredsjednik UEFA Teodoridis i nešto su Davoru govorili. Vidio sam da je Davor vidno postao nervozan i onda se vratio kod mene i rekao: zamisli što oni traže od mene, da odustanemo od pjesme Lijepa li si. I on je rekao: ma to je nemoguće, ja to neću dozvoliti. I odmah je nazvao glasnogovornika Saveza, gospodina Packa, i rekao mu da se stavi da se dostavi na sve medije priopćenje Hrvatskog nogometnog saveza što pjesma Lijepa li si, o čemu pjeva, što ona znači, i da se to stavi na stranice HNS-a. I nakon nekog vremena, nakon pola sata, sat vremena je došao taj ekspoze koji je napravio savez i Davor nije bio zadovoljan, otišao je korak dalje, rekao je: preuredite ovo i napišite: dok god sam ja predsjednik saveza, dok sam ja živ, svirat će se na svim utakmicama reprezentacije Lijepa li si. To vam govorim iz ono što se kaže off the record. Tada su oni dogovorili sastanak za sutra ujutro 10.
u 10 sati u hotelu UEFA. I koliko ja znam, nisam bio na tom sastanku. Bio je cijeli, znači, izvršni odbor UEFA i bila je velika borba. Međutim, Davor je u toj borbi pobjedio i to na kraju jedinstveni je bio stav da se ide sa tom pjesmom. Iako je bilo pokušaja jednog dijela da se ne ide sa pjesmom i bio je ozbiljan dio pokušaja da se ide sa instrumentalom. Međutim, Davor nije se mirio niti sa jednom odlukom. On je rekao, ako to napravite, ja ću odmah isti čas podnest ostavku na mjesto člana izvršnog odbora UEFA i ja ću se nastaviti boriti svim sredstvima i protiv tih udruga, a i protiv stava da bi naša organizacija prihvaćala takve podvale. Nitko nije to shvatio. Čak su, recimo, primjer, ja možda sada dovodim i Davora u opasnost i sve, jer govorimo o imenima, prezimenima, recimo, primjer, bilo je divno vidjeti starog sportskog prijatelja Hrvatske, gospodina Laurenca, koji svake godine se odmara u Hrvatskoj, koji dobro govori hrvatski jezik, koji je, pa kaže, ljudi, ja znam svaku riječ, ja znam, tu se prejeva o ljubavi, o emociji. Recimo, bilo je divno Izraelci. Izraelci su dali odmah glas Davoru. Rekao mi je, to je bitno. Rekao mi je predsjednik Mađarskog saveza i vlasnik i predsjednik uprave OTP banke, Čani, koji je kolega u izvršnom odboru UEFA, kaže, nikad u životu, nikad nismo vidjeli nijednog člana izvršnog odbora i ovakvu reakciju kakvu je Davor nastupio. Tako da Davoru stvarno za domoljublje, za patriotizam digao se tamo protiv cijele organizacije. Znate, njima je bilo lakše to skloniti. Makni jednu ploču, makni jednu kazetu i zadovoljio si formu i mi nemamo nikakvih problema. Međutim, Davor se postavio tu apsolutno muški i svaka mu čast i na kraju je pobjedilo i bilo je divno vidjeti i hrvatski prijevod na titlu na stadionu, jel? Tako da su svi navijači koji ne znaju možda svaku riječ, ali 15.000 ih je pjevalo kao slavuje. To je jedna dimenzija. Druga dimenzija, strašno nam je bilo lijepo i velika podrška i hvala predsjednici u ime svih reprezentativaca i vodstva saveza i stotina tisuća navijača hrvatske reprezentacije. Ona je onu sjajnu poruku napravila, zagrlimo se pred svima, neka vide da nas ima. Jer to ne bi vjerovali koliko to igračima znači, koliko im to ta podrška. Znate, onda znate da niste sami, da se imate za koga boriti. Kad vi čujete onih 15.000 ljudi na stadionu, pa dobivate takve poruke iz domovine, pa recimo sad ove slike sa trgova koji vidimo na proslave naših navijača, znači, to treba ne samo hrvatskoj nogometnoj reprezentaciji, to treba hrvatskim građanima u cjelini. Trebaju pozitivne poruke, poruke ljubavi i mira. I treće, sada da ne ostanemo uskraćeni, ja sam htio i u ovoj emisiji, a inače, da ne odem u nekakve politička arbitriranja i umoran sam i ja i od toga da me se svrstava i na ovu stranu i na onu stranu. Ja sam samo domoljub, ja sam Hrvat i ako imam neke svjetonazorske stavove, pa ne mora mi netko reći, e, ti si onaj, jer mi smo kontra tvojih svjetonazorskih stavova. Mislim si, ajde, pa Bože, možda i ja nešto grešim, pa daj da, ali nakon ovoga što sam vidio da je bivši premijer Milanović rekao, sad kad sam gledao ovaj prilog, vidjeli ste moje čuđenje, mislio sam da sanjam da to može reći normalan čovjek. To što je on rekao da se ta pjesma njemu rekao je ovako, ne vidim čemu hajka na Marija Mažića, njegovo je legitimno pravo tražiti zabranu nečega što nas sve vrijeđa. Znam, on je za psihijatriju, ja sam se stalno mučio. Ja sam se stalno mučio i pitao se da gdje je u njegovom klasificiranju ljudi, ocjenjivanju ljudi, pa i uključujući i mene, gdje je tu demokracija, gdje je tu sloboda izražavanja, ali nakon ovoga mogu reći samo da je on spreman čovjek za psihijatriju. Jer to ne može reći niti normalan čovjek, niti školovan čovjek, a kamoli Hrvat patriot. Ali ajmo stvari nazvat pravim imenom. Tu nema nikakove dvojbe. Nikakove dvojbe, to je tako bez problema lako argumentirati da ljevica ne podnosi, sad ću se zadržati samo na sportu. Znači, ona ne podnosi hrvatski barjak, oni imaju prema tome odioznost,
oni imaju odioznost prema našim sportašima, jer ja se ne sjećam ikada da sam vidio pripadnika ljevice čast izuzecima na nekoj nogometnoj utakmici. A igrali smo evropska prvenstva, svjetska prvenstva. Njihove izjave o hrvatskoj nogometnoj reprezentaciji, mogu si misliti ova spodoba od bivšeg ministra znanosti i sporta Jovanović, što je on sve napravio. I ja ga pitam, ma ne samo danas, jer mogli smo mi izgubiti utakmicu. Onda bi likovali. Gdje smo mi močvara? Gdje smo to mi sportaši i nogometaši močvara koji pronosimo slavu cijelog svijeta? I što je najvažnije, ja sam danas prolazio gradom, susretao ljude. Ma nitko se nije bavio niti ovim preslagivanjem, niti vlašću, niti sa premijerom, niti sa nikim se niko nije bavio, svi su pričali samo o utakmicu. Narod je konačno bio svoj, uživao je onoga što ga čini sretnim. Prema tome, nema nikakove dvojbe da mi sportaši smo jako, jako ugroženi od naših političara, a poglavito ako oni dolaze iz lijeve opcije. A što kažete? Da se odmah razumijemo. Da se odmah razumijemo. Mrvicu su bolji ovi s desne. Mrvicu su bolji. Zamjerate ovo što radi predsjednica Grabar Kitarović, to je izraz u svakoj sekundi onome čemu pripadaš. Bilo to svom narodu, svojoj državi, svjetonazoru hrvatskog naroda, i tako se ponaša političar odgovoran koji živi život sa svojim narodom. A što zamjerate desnima? Ovima, zamjeram im zato što su pomoću sporta i od sporta toliko puno uzeli, dobili. Sportaši koji imaju emociju, koji imaju izraženu emociju za ljubav prema svojim susjedima, građanima Hrvatske, prema Hrvatskoj državi, su im sve dali. A nama politika ništa nije dala, dapače, ova lijeva nam je uzimala, a ova desna nam ništa nije davala. Recimo primjer, zamislite takvu velesilu koja u gradu Zagrebu, u Velegradu, nema jedno natkriveno mjesto. Pa mi imamo stadione i infrastrukturu iz 16. stoljeća. A pobjeđujemo Turke koji su... Ma ne samo Turke, mi pobjeđujemo cijeli svijet. Mi pobjeđujemo cijeli svijet i to nije stvar... Znate, ja gledam, evo recimo, Mađari će do 2020. godine napraviti 35 novih stadiona. Slovaci su napravili 20 stadiona, Česi su napravili 20 stadiona. Svi rade, jer je smisao samo sretan čovjek, radostan čovjek, čovjek koji ima pravo na rad, i vesel čovjek će biti produktivan čovjek. Znate, narod koji nije sretan, koji ne ulaže u sreću svojih građana, ne može biti produktivan, ne može biti radostan. Ako ti ideš sa grčem u želucu, ja tvrdim da su recimo nakon ne znam kojeg vremena danas ljudi diljem zemlje otišli zadovoljni na posao i sretni i vidjeti. Ja sam vam htio reći, to smo već rekli, evo, Mađari imaju Orbana, a mi ćemo sad dobiti Marića. Pa gledajte, mislim, s druge strane, evo, dajte mi ovo, komentirajte. Ma ja ću vam reći, evo, recimo, primjer na juče na utakmici, pazite, to je Iber tragedija. Aha. Znači, u ovo vrijeme modernih sredstava, prijevoznih, pa i utakmica se igrala u nedjelju u 3 sata popodne, samo je bio ministar Horvat na utakmici i bila je naša proslavljena Janica Kostelić od državnih dužnosnika. Zamislite, prvo ti je to dužnost da budeš tamo. Ajmo od dužnosti i od obaveze. To ti je u srcu. Ali zamisli, ali očito toga nema. A druga stvar, koja je to privilegija? Kolika je to njihova nepismenost, jer oni su sami sebi dovoljno. Jer recimo primjer tamo, političar koji drži do sebe, a ja sam vidio nekoliko stotina poslovnih ljudi iz Turske koji su bili tamo u mom okruženju. Znači tamo je
I ne doći to vidjeti. Znači, ne, jer oni se bave preslagivanjem. Oni se bave rušenjem sabora, oni se bave rušenjem premijera, oni se bave rušenjem vlade. Njih ne zanima što je, recimo, to utakmicu gledao cijeli svijet. Njih ne zanima, recimo, primjer, da je to vjerojatno bilo juče najveća moguća gledanost u cijeloj godini, što je narod bio sretan. Jer oni uopće njih ne interesira šta narod misli i kako se narod osjeća. Znate što je Petrov rekao? Kaže ono otprilike, eto, čestito reprezentaciji na uspjehu, ali kaže opet očistiti stanje u nogometu. Ma znate šta ću vam reći jednu stvar, ne znam ako je to rekao, mogu samo komentirati ako je to rekao. Sigurno je rekao. Jer gospodina Petrova ne poznam. Međutim, ovaj, on je i njegovi dečki se jako kite poštenjem. I mislim da ih čak i Hrvatska percipira poštenjem. Kao poštene političare koji žele neke poštene odnose. Međutim, mislim da im puno fali razumijevanja osnovnih stvari. Jer on, vidiš, da bi dobio jednog glasača dole u zoni gdje on živi i gdje mu je stalo do glasača, on će reći takvu jednu katastrofalnu izjavu. Da bi se dodvorio dole nekom biraču. To je to zloupotreba sporta za vlastite političke probitke. Recimo primjer, ja sam se toliko naslušao od njih izjava ružnih, prljavih. Recimo kao izjava, kaže, pa u Dinamo je ušlo 300 miliona eura u posljednje 10 godina i u Hrvatsku državu. Da, u Dinamo, ali veli šta od toga ima Hrvatska država? Kaže, u Dinamo je ušlo 300 miliona eura, ali veli šta od toga ima Hrvatska država? Pa ko ima? Ko je Hrvatska država? Gdje ljudi rade? Su to neki iz Marsa ljudi koji rade? Jel to, gdje ti ljudi plaćaju porez? Prema tome, nevjerovatno je, ili recimo ovo što je bilo u prilogu sa Mosta u Čijovu. To je proizvod tih neodgovornih političara. To je proizvod izjave večerašnje ove od Milanovića. To je proizvod izjave od gospodina Petrova. To je izjava ljudi, političara koji dolaze iz područja Dalmacije i koji raslojavaju hrvatsko tkivo na mi i oni. Ali jer su zloupotrijebili jednu regiju Dalmaciju, jednu instituciju što je Hajduk, jer Hajduk je jedan ne od najvećih klubova Hrvatske, nego možda i Europe. Oni su zloupotrijebili za dijeljenje Hrvatske i ostvarivanje svojih mračnih ciljeva. Upravo, evo, to je moje sljedeće pitanje. Kako netko normalan može napisati uoči igre reprezentacije, tako sjajne igre i pobjede, sve izgubili da Bog da? Kakva to mržnja mora biti, pod broj jedan, ali moram reći, u prilogu smo imali Luku Podruga, koji je Dalmatinac. Dobio sam na stotine poziva danas, evo i iz Segeta, to je tamo blizu, dakle, tokom Mosta na Čiovu, gdje je to ispisano, ljudi se zgražaju. Primio sam, evo, razgovarao sam sa čovjekom koji je isto tako Dalmatinac, koji vas cijeni, Damir Karaman. On je htio organizirati fan zonu na Matejuški ili Zapadnoj obali u Splitu. To je nešto što košta 300.000 kuna. On je to htio gradu pokloniti, bez da je tražio ikakav novac. Gradonačelnik Baldasar čak nije dao dopuštenje da bude fan zona i da se gleda javno utakmica, a svugdje u Hrvatskoj se je moglo gledati. Dokle je to došlo? I to mi je tak sve ispromiješano. Evo, recimo, ovak bi vam ja to rekao. Znači, prvo pustimo Dalmatince i Dalmaciju, to je nešto, to je između ostalog svijet hrvatstva. Znači, nemojmo brkati Dalmaciju, Dalmatince i Torcidu i navijače Hajduka, to je nešto najdivnije, najpoštenije u Hrvatskoj. Postoji jedan meni nerazumljiv događaj koji se zbio, a to su apsolutni krivci političari, i to političari, ljevičari, i Orijuna koja se implementirala u udrugu Naš Hajduk. Torcida je svijet hrvatstva, ali Naš Hajduk je Orijuna. I koja je nametnula se i Torcidi, i rukovodstvu Hajduka, i dioničarima Hajduka, i tom Baldazaru. Ja vas uvjeravam da bi Baldazar svoje novce od kuće donio i napravio fan zonu. Ali on zna, ako napravi, tako je.
Jer dole vlada teror straha. Manjine nad većinom. Nevjerovatno, ali manjine nad većinom. Teror straha. Manjina, to je malo neobično, ali manjina terorizira većinu. Prema tome, ona je ohrabrena snagom ljevice koju su oni demonstrirali u prošlom mandatu. Sada se nadaju svom brzom povratku i oni svih oružja marširaju i pucaju. Ništa im nije sveto. Njima Hrvatska ništa nije sveta. Kako gledate stanje evo na Hrvatskoj televiziji? Malo se ono demokratizirala, pa je odmah sad kak izgleda da bi moglo doći do izbora i da bi se moglo doći do povratka ljevice na vlast. Odmah su se pomaknuli onako na Radmanove pozicije. Pazite sad, vi ste već bili u Francuskoj, u Parizu, pa niste gledali. Dan prije. Ajde da znamo ćemo, informiran, znam šta će da potrebiti. Dan, radi gledatelja. Dan prije Europskog prvenstva, ima neka emisija, ja to ne gledam, uvijek kontra, Dražen Lalić, Igor Mandić, nekakav Aca Holiga, nekakav Alač, Morana Kasapović, e sad, znači bio Igor Zidić, ali on je eto Hrvat, ali ga nogomet ne zanima, znači jedna predstava protiv hrvatskog nogometa, zamalo su rekli nemojte gledati. Nemojte gledati Hrvatska, Turska, nije to dobro. Vidite, i to na državnoj vidite televiziji. Vidite kako su oni moderni, kako su oni raspoređeni. Pogledajte vi sad onaj transparent na Čiovu, na mostu. Uh-huh. Pogledajte vi ovoga mladića iz ove udruge koji je napravio podvalu. Oko Lijepa podvalu si. Oko pjesme Lijepa lisi koja pjeva o ljubavi i o emociji. A pazite. Pogledajte uh-huh. sada reakciju bivšeg premijera i vodećeg danas oporbenog čovjeka koji želi ponovo biti premijer, njegovu reakciju. Pogledajte vi, ja sam recimo primjer za vrijeme bivše vlasti imao 4 godine zabranu dolaska na hrvatsku televiziju, a bez lažne skromnosti, to vaši kolege znaju i vi to dobro znate, kad sam ja gost bio uvijek na bilo kojoj televiziji, to je bilo uvijek najveći broj gledateljstva. Ali su me rekli 4 godine, ne samo meni, nego mnogim ljudima, ja iz javnog života Hrvatske, su zabranili dolazak na hrvatsku televiziju. I ja sam sad, došle su te promjene i pozvali su me na televiziju, ja sam bio u Dnevniku nakon onih nemilih događaja u Splitu. Međutim, kako je sad se zaljuljala vlada? Nikad u Radmanovo vrijeme nije bila takva hrvatska televizija i takav program, kako se oni odmah preslože. I uslijed toga, vi imate dan prije otvaranja Europskog prvenstva gdje treba sve odisati zajedništvom, da u toj pozitivnoj energiji, u toj emociji damo snage telepatski našim igračima da naprave podvig i da proslave svoju zemlju pred očima čitavog svijeta, oni dovedu, ja ne znam kojim riječima bi ja te ljude nazvao. To nisu ljudi, to nisu ljudska bića. Čast izuzecima, to nisu ljudska bića. To je diverzija. To ne možeš da ne znam, najgore ljude, mrzitelje Hrvatske, da ih angažiraš, ne možeš ih angažirati kao što su ti ljudi koji su dovedeni, pazi, na hrvatsku televiziju da govore o hrvatskoj nogometnoj reprezentaciji. Ili recimo jedan Dnevni list koji uoči ove utakmice koja je odlučivala protiv Malte kad smo igrali do kvalifikacije, kad smo se plasirali na ovo europsko prvenstvo, onda je bilo na naslovnici, kaže, a to je opet jedan orijunaš napisao, dragi navijači, ovo vam je posljednja mogućnost da izbacite repku sa europskog prvenstva. Zamislite taj mozak, dragi navijači, on poziva preko Dnevnog lista sa prve stranice, ovo vam je zadnja mogućnost da izbacite hrvatsku reprezentaciju da ne može doći na europsko prvenstvo u Francusku. Prema tome, mi doista moramo pozivati na zajedništvo, kao što to čini naša predsjednica. Ali ne su jer ono nema, ono nema alternative. Ono nema mm-hmm. alternative. Ja recimo Milanovića ljubim svim svojim bićem. Mogu ma vjerujte mi, da. Ma ne, nije demagogija. No, nije demagogija, ja sam tako odgajan. Ali on mene gura protiv sebe. On mene gura. Što bi ja ne znam šta je riječ mrziti. Ja ne znam mrziti, ja ne znam njihovim jezikom. Ja Jovanovića, ja kažem da je on jedan grozan čovjek.
ali njemu da treba nešto pomoći, ja bi mu prvi pomogao. On meni ne bi nikad, niti bi mi ovaj drugi pomogao. Ali ja sam ponosan na to što ja mogu njega i ljubiti i voliti, unatoč toj njihovoj mržnji svega hrvatskog. Gospodine Mamiću, interesantno mi je ovo kako zarađuju ti što pljuju po Hrvatskoj, moram koristiti taj izraz iako je ružan. Pa eto, ova fantomska udruga koja je protiv pjesme Lijepali si, dobiva novac iz državnog proračuna, iz zaklade za razvoj ovog nevladinog sektora. Idemo dalje. Ista ta udruga prije nego što je tražila zabranu pjesme Lijepali si, tražila je da se ne slavi Oluja. Idemo dalje. Predstavnik Hrvatske u FSE-u, čovjek koji je aktivan u Fare, onog gdje znamo da je bio Stevanović, Zoran Stevanović, je izvjesni Goran Grossman. Osim što je dakle aktivan u tim udrugama, on je pripadnik nekakve radikalne ljevice koja sebe naziva Antifa. On je predstavnik navijača, uopće ne predstavlja nikakve navijače, sam je sebe ugurao tamo i da ljudi znaju, prima za monitoring svake utakmice 1450 eura. Vidjeli smo ga u onom uvodnom prilogu na slici, pljuje po UEFA, a s druge strane naziva i UEFA, a naravno i Hrvatski nogometni savez, mafijaškom organizacijom. Zanimljivo, znači, i hrvatska vlada preko zaklade i institucije kao što su UEFA i nogometni savez plaćaju one koji o njima govore najmonstruoznije stvari. Sad ću ja vas pitati, tko je tu lud? Pa kad bi ja znao odgovore na sve to i kad bi bilo dovoljno vremena, meni je ipak to sve jasno. Meni je to sve jasno jer pojam demokracije je širok jako pojam i ja mislim da to moćnici kroz te udruge koje financiraju ostvaruju svoje mračne ciljeve, a to je da se promoviraju određeni stavovi, određene, kako oni kažu, slobode, određena demokracija koja izrasta u kaos. To se zove zdravo seljački zavadi pa vladaj. Tu nema ni poštenja, ni pravde, ni istine. Tu ima samo služiti, ja bih rekao, čast određenim humanitarnim udrugama, ali većina tih udruga isključivo služe za postizanje velikih političkih i ekonomskih ciljeva. I vidjeli ste, recimo, kad jedan čovjek i mladić koji je toliko uljuđen, toliko pristojan, toliko intelektualan, toliko hrvatski orijentiran kao što je ministar Hasanbegović, kakav pogrom se sruči na njega. To je nevjerovatna mašinerija koju, i moć koju oni posjeduju da sve ljude koji pokazuju da zagovaraju i štuju vrijednosti u kojima smo mi odgajani, a to je poštuju svog susjeda, poštuju svoj zavičaj, poštuju svoju državu, ljubi svoju zastavu. Znate, ja sad gledam rumunjska i francuska otvorenje. I sad odjedan put rumunjska himna i vidim svi Rumunji ruku na srce. I tamo nekakva delegacija i gospodarstvo koji njih jedno 500-tinja koji su opet bili negdje tamo blizu te centralne lože, svi ruku ovako. Kad je Marseljeza, svi Francuzi zagrljeni. Čak evo, kad govorim... I sad recimo primjer, ja gledam to ismijavanje, tu podjelu koju su nam nametnuli ti političari na mi i oni. To otvoreno ismijavanje, iskazivanja svog patriotizma i rodoljublja. Pa to je nevjerovatno. Recimo primjer, da vi vidite kad se sviraju himne drugih država, pa znamo kako to Amerikanci također čine. Ne vidiš od zastava po Americi kad je dan državnosti i tako dalje, nevjerovatno šta se nama dogodilo. I mi jedino zašto se možemo uhvatiti, ima divni stvari, ali nažalost su svi u defanzivi. Jedini ko na pravi način prkosi, to su hrvatski sportaši, pa i ako baš hoćete, najviše hrvatski nogometaši. I zato udaraju. I zato udaraju, i to ono mučki što se kaže, kako ja kažem, mučki ispod pojasa. A ja im kažem, nećete razbojnici dok smo mi živi. Spomenuli ste, eto, Marseljezu.
riječi Marseljeze su smetale Milanoviću. On je čak tijekom predizborne kampanje na jednoj tribini u Splitu sebi uzeo za pravo da kritizira riječi francuske himne. Vrlo ružno je govorio o francuskoj himni, onako sa svojeg onako filozofskog hoh stava. Pa onda ne čudi da mu se ne sviđa Ljepali si. Da ne spominjem sad, eto, imamo i irsku, jednu prekrasnu božićnu pjesmu, Fair Tale in New York. To pjevaju irski navijači. Ona bi sigurno, kad bi Milanović vidio prijevod, smetala Milanoviću, a pjeva je cijela Irska. Imamo pojavu, evo to je ono što me zanima, vidjeli smo u prilogu stvarno sjajne kadrove Hrvatske televizije Oskar C iz Mostara, naše partnerske televizije. Toliko mladih Mostaraca, Hercegovaca, Hrvata, takva mladost, tako lijepi prizori, diljem Hercegovine, diljem Bosne se navijalo za Hrvatsku. Na Hrvatskoj televiziji niti jedna sekunda, niti jedan kadar. I u Dalmaciji, iako su prizivali bojkot, svi su kafići bili puni, svi su navijali za Hrvatsku, ali nekom Big Brotheru političkom to očito ne odgovara da nacija vidi. Ma znate, mi smo se naslušali tih kvalifikacija ovakvih ili onakvih. Danas u modernom svijetu se to zove lobby. Znači, lobby vladaju svijetom, da li je to naftni, da li je farmaceutski, da li je financijski ili bilo koji drugi. E, vidite, mi ovaj lobby koji vlada Hrvatskom otkad postoji ovih prostora se zove udbaški lobby. Ja sam apolitična osoba. Ja samo volim svoju zemlju, ponosan sam što sam Hrvat, ali nema nikakove dvojbe da znam i da sam dobro upućen da postoji lobby koji se u Hrvatskoj zove udba. I on je taj koji vuče sve te poteze i koji je spričavao da mi prije nismo imali svoju državu, svoju hrvatsku državu, svoju slobodu. I njihovi sinovi to i dan danas postoje i ne mogu prežaliti i na sve mile moguće načine. Ja recimo primjer, poslije svake emisije, pa evo iz ovog studija, samo u nekim drugim emisijama, ja sam svaki put završavao ili na informativnom razgovoru u policiji ili sam bio uhapšen. Ja ne znam šta će biti sutra, pazite, jer zapamtite, oni, to je jedini način kako se oni obračunavaju sa ljudima slobodno mislećim, s ljudima koji se ne boje, koji su hrabri, koji argumentirano govore o stvarima. Malo je ljudi, pogledajte vi koje kvalifikacije, recimo primjer su večeras prikazani Milanović i Jovanović imali prema ne hrvatskim pojedincima, nego prema hrvatskim institucijama. Znate, nazivati jednu stranku kao zločinačku organizaciju koja dobiva na izborima redovito iznad milion i više glasova, pa moraš biti drzak i on najnormalniji i dalje šeće i dalje propovjeda po televiziji i dalje hoda po Hrvatskom saboru. Popustljiv. Što biste vi savjetovali, evo da nam ne pobjegne vrijeme, uskoro je kraj emisije, u ovoj političkoj krizi, išli smo namjerno i sa ovom emisijom, jer je cilj biti ponosan nakon ovakve pobjede protiv Turskom, narod se relaksira, to ste govorili na početku. Ali bez obzira na to, ajmo napraviti odmak, što biste vi savjetovali u ovoj krizi, onako sa strane, kao jedan uspješan čovjek u poslu, u sportu, ovima koji se sad svađaju i koji možda zbog svađe na kraju ponovo dovedu Zorana Milanovića na vlast? Pa gledajte jednu stvar. Možda ću mnoge sad iznenaditi, ali to govorim već par godina, oni koji mene poznaju, koji se druže s menom. Da oni mrvicu i jedni i drugi vole Hrvatsku i da im je stalo do općeg dobra, onda bi se bez problema kad napravila velika koalicija između ljevice i desnice. Tako bi oni poslali poruku svom narodu da smo mi zajedno, jer nema alternative. Mi moramo biti u jednom trenutku. Dobro, bez razliku na svijetu. Zašto je nemoguće? Zašto je moguće u jednoj Njemačkoj koja je prošla sve što je prošla? Pa zato jer Njemačka nema Milanovića. Gledajte, ali nećemo sve svoditi na pojedinca. Pa, on je drugo počistio. Pitali ste me kako bi ja napravio. Da. Evo recimo primjer. Ja mislim da su ljudi iz Mosta strahovito ušli s čestitim i poštenim namjerama u ovu cijelu priču.
U to sam siguran. A ja na osobnoj razini, što se tiče nogometa i mene osobno, ja nisam čuo jednu normalnu civiliziranu rečenicu. Vidite kako ja gledam. Hoću da nađem zrno dobrote, zrno da odemo negdje u budućnost, da se ne dijelimo, razumite? Znači, nije poštenje i želja jedina kategorija, iako i tu je upitno, razumijete, jer Most nije dozvolio niti jedna osoba da se u Hrvatskoj promijeni. A vi ne možete graditi budućnost i suživot sa ljudima koji su dojuče progonili, hapsili i provodili teror. Vi kad dođete na vlast, onda ju morate ju uzeti, morate ju konzumirati, pa kako? I ljevica i desnica, ne mislim da to je ekskluzivno pravo samo desnice, nego i ljevice, da stvoriš svoj tim, svoje suradnike s kojima ćeš ti provesti poteze, jer to je odgovor na ovo što vi mene pitate šta bi ja napravio. Prema tome, HDZ i Most nikad nisu došli na vlast, kao da nisu došli na vlast, jer oni ni jednu instituciju i ni jednu osobu nisu maknuli ili ako hoćeš pomaknuli i stavili svoj trenerski tim s kojim će oni raditi promjene. I kad su ovi shvatili šta se dogodilo, oni su samo još invazivnije krenuli raditi ono što su radili 4 godine. S tim da formalno obnaša vlast desnica, a u stvari cijelo vrijeme to radi ljevica i to pojačana. I na kraju, da završimo možda s jednom lijepom stvari, jer sam bio u Vukovaru, tamo sam imao čast sa udrugom Uvijek vjerni, koja je to organizirala u Vukovaru isto, gledati pobjedu Hrvatske protiv Turske. Već smo jednom rekli da je Dinamo jedna prava institucija u smislu i proizvodnje, kao jedna tvornica. Vi proizvodite. Što će Dinamo učiniti za Vukovar? Što će Dinamo učiniti za vukovarski vodotoranj? To je onako pitanje koje sam sačuvao za kraj. U tijeku je obnova. Hoćete li pomoći u obnovi vukovarskog vodotornja? Naravno, evo, ja nisam, trenutno sam ja van događanja u Dinamu, iako sam tamo ulozi savjetnika, ali sam informiran dobro što se radi. Znam da je delegacija sa gradonačelnikom gospodinom Penavom bila posjetila Dinamo i da su se bacile na stol neke ideje, a posljednja informacija mi je da bi se prva međunarodna utakmica Dinama u Lige prvaka igrala u Maksimiru i da bi kompletan prihod išao za obnovu vodotornja. Na kraju će izgledati Dinamo opet najviše dati, bez obzira Kao i uvijek. Da, a onda će pitati ovi koji govore o ovim stotinama milijuna kuda ide novac. Evo, ako Vukovar nije u Hrvatskoj, onda valjda ne ide u Hrvatskoj. Gospodine Mamiću, hvala vam lijepa na gostovanju u Bujici. Isteklo nam je vrijeme, imamo još pitanja. Pa hvala vama, ja samo sad, s obzirom da smo ipak malo pod krajem misije otišli malo u političke vode. A morali smo. Ja se ispričavam svim navijačima hrvatske reprezentacije i pozivam ih da i 17. u petak i 21. u utorak kad igramo protiv Čeha i Španjolaca budu zagrljeni, da budu u zajedništvu, da piju, da plešu, da pjevaju, da se raduju i da šalju pozitivne vibracije našim igračima. I ja ih uvjeravam da je stanje u našoj momčadi takvo da ih neće razočarati i moglo bi se ponoviti ponavljanje onog velikog uspjeha iz 98. Hvala lijepa, s time ćemo i završiti. Hrvatice i Hrvati, dragi prijatelji, gledajte Bujicu i u srijedu. Ovaj cijeli tjedan imat ćemo vrlo zanimljive goste. Poseban pozdrav evo našim nogometnim reprezentativcima i navijačima u Francuskoj. Vidimo se, doviđenja. Dobro.